dragi moji. Danas ću vam raditi video o podočnjacima. Kako sakriti crne podočnjake, odnosno tamne podočnjake, kakve, na primjer, ja imam. To ćete vidjeti malo kasnije. Sada ovo što vidite je rezultat koji ćemo dobiti na kraju. Tu sam sad već našminkana sa pokrivenim podočnjacima. Danas puno nas cura ima problem sa tamnim podočnjacima. Evo, ja sam jedna od njih i puno vremena potrošila pokušavajući pronaći idealan proizvod koji će pokriti moje podočnjake dovoljno dobro. Naime, uvijek je bilo dobro su pokriveni, ali tu nešto ipak fali. Radi se o tome da nije uvijek svaka boja korektora dobra za nas i za naše podočnjake i ne odgovara njihovoj boji. Ja sam napokon našla taj savršeni proizvod i savršenu boju korektora i konsilera, a o tome možete saznati više ako nastavite gledati ovaj video. Sada ću vam pokazati kako pravilno sakriti podočnjake. Dakle, počinjemo na način tako da sam prije toga svega stavila puder i konturu već, napravila obrve, usne, nude look. Ovo su proizvodi o kojima sam vam pričala. Dakle, korektor od Bobbi Brown. Posebne boje za moje podočnjake i concealer sa setting powderom. Kao što sam vam rekla, imala sam problema dosta sa crnim podočnjacima i nisam mogla naći odgovarajuću boju, odnosno mislila sam da to nema nikakve veze i da se može stavljati bilo koja boja korektora na podočnjake, no saznala sam da na moje tamne podočnjake, kao što vidite, treba ići boja lososa. Kao što vidite, ovaj Bobbi Brown korektor guste teksture, treba se lagano prvo otopiti malo sa prstima prije nanošenja. Možete ga nanositi prstima ili četkicom. Ja ću ga sad malo prvo rastopiti ovako i onda ću ga nanositi četkicom ipak, jer mi je tako jednostavnije. Ono što prije nisam znala i uvijek sam mislila da se korektor nanosi samo ovdje ispod, danas krećem od ovog kuta i stavljam ga jako visoko, pošto je to sve dio jednog velikog podočnjaka. Nanosim prvo, dakle, korektor na cijelo ovo područje ispod oka. Bitno je samo lagano nanositi na ovo područje oko očiju, jer je ono dosta osjetljivo, pa nanosite korektor tapkajućim pokretima skroz ispod oka, a nakon toga ćemo zblendati sve sa prstima. Znači, samo laganim pokretima prsta tapkate i blendate korektor. Nakon toga stavljam konsiler. Konsiler je ovo što sam vam pokazala. Drugo, isto također od Bobbi Browna, u također odgovarajućoj boji. Znači, ne ide ista boja lososa kao korektor, nego na njega ide boja vašeg tena, odgovarajuća naravno, koja će se stopiti sa puderom koji imate na licu. Ono što je važno napomenuti, ta boja uvijek može biti malo svjetlija, ali nikako tamnija. Ako imate problema sa onim podbuhlim podočnjacima, meni se i to nekad zna desiti, od nespavanja, napornog radnog dana i tako to, ujutro si stavite hladnu žulicu samo na njega, da vam malo splasne, ali bitno je da to napravite odmah rano ujutro i ostavite par minuta, držite, ta hladnoća bi mogla splasnuti jastučić. Kao što sam rekla, sada nanosimo concealer.
Isto tako ću ga malo s prstom zagrijeti. I nakon toga opet ću s četkicom nanositi. Concealer također nanosimo po cijelom području gdje smo i nanosili korektor. Također tapkajućim pokritima. Sa kistom, lagano. Kako bi postavili potpuni efekt. Nemojte nikada kupiti samo korektor bez konsilera. Zbog toga što korektor neutralizira podočnjak i pripremi podlogu za konsiler, za njegovu boju, odnosno boju vašeg tena, kako će to na kraju izgledati. Vidite već malo razliku. To sad ima smisla. Naravno, sad ćemo ponovno izblendati cijelo to područje sa prstom. Samo laganim tapkajućim pokretima, polako. Nemojte vući, nemojte nikako raditi neke nagle pokrete, jer područje oko očiju je dosta osjetljivo. Sada, nakon što sam stavila i concealer, stavljam setting powder. Također, znači, u Bobbi Brownovom kitu dolazi setting powder sa concealerom, zbog toga što moramo, naravno, na kraju fiksirati cijelu podlogu. Uzimam kist i nanosim setting powder na cijelo područje. Samo oko, nemojte stiskati previše. I naravno, moramo nanijeti dosta setting powdera da fiksiramo cijelo područje oko oka, da nam stoji korektor i concealer. Ono što je posebnost ovih Bobbi Brown proizvoda je upravo ta dugotrajnost. Ovo bi bila razlika, sada vidite oba oka, na jednom nemam ništa, a na drugom sam stavila proizvode koje koristim i ja vjerujem da možete vidjeti razliku. A sada idem šminkati drugo oko pa se vidimo na kraju. Komadi moji, to bi bilo to. Nadam se da sam vam pomogla barem malo, jer uvijek volim podijeliti dobar savjet sa vama. Podočnjaci su jedna od mojih bolnih točki. Ja sam ih riješila na ovaj način, nadam se da ćete i vi uspjeti tako. U međuvremenu sam se i našminkala. Ovo je prekrasan make-up Electric Blue Eyes. Možete vidjeti u nekom od mojih narednih videa, tako da ne propustite ni to. A ako vam se ovaj video svidio, ako sam vam pomogla barem malo, lajkajte ga i naravno slijedite me na svim društvenim mrežama koje ću vam naravno pisati u description boxu, kao i svi proizvodi koje sam koristila. I vidimo se u nekom novom i budućem videu. Ostajte mi dobro i šaljem puse!